Evo Mario, možeš nam dati mali komentar utakmice? Nešto je bilo puno tenzija danas. Pa je, ovaj dvoboj uvijek između Vinogradara i Lučkog su uvijek tako puni ovih tenzija. To je ovaj derbi. Mislim da po prikazanoj igri smo mi najmanje zaslužili boda, čak i tri. Mi smo odigrali odličnu utakmicu, ali sreća nas malo nije popratila i tako da smo razočarani. Na prvo poluvrijeme niste bili baš dobri, ali drugo ste dominirali uvjerljivo. Da, pa nismo imali šta izgubiti, krenuli smo naprijed, znali smo da trebamo zabiti gol ako hoćemo, ali stvorili smo dosta prilika, ali nažalost lopta nije htjela gol. Što vam je cilj ove sezone? Pa cilj je Vinogradara uvijek nema cilj prvu ligu, uvijek je sredina tablice i afirmacija mladih igrača. Pa evo, sve spada da je na kraju bilo 50-50. Ne. Mi smo, ja mislim, opet zasluženo pobjedili. Osvojili smo ta važna tri boda u borbi za prvo mjesto i osvojili smo to srcem i htjenjem i zalaganjem i željom. I cijela ekipa je bila na visokoj razini borbe i to nam je donijelo bitne tri boda. Nekako utakmica puna tenzija. Pa je, ne znam, to je vjerojatno zbog toga što smo blizu jedni i drugi, pa to obično nekakav derbi bi se moglo tak nazvat, pa mislim da je zbog toga. Rivalstvo.